Zagrebački vremeplov. Učitelji. Teška je i odgovorna zadaća poučavati i odgajati djecu i mlade. Samozatajan trud i ljubav prema poslu, najčešće neshvaćeni nedovoljno cijenjenu društvu, Povod nam je da se na današnji dan učitelja podsjetimo duge tradicije učiteljske profesije. Povijest nam naime svjedoči da se odnos društva prema učiteljima tijekom svih tih dugih stoljeća naše prošlosti nije znatnije promijenio. Prvi zagrebački učitelj, Petar, iz gradskog je proračuna primao godišnju plaću od 12 forinti, dvije forinte na početku godine i deset na kraju grad mu je davao i besplatan stan i hranu punih 11 godina on je poučavao zagrebačku mladež a nakon toga ga je zamijenio jakob koji je također iz gradske blagajne podizao godišnju plaću od 12 forinti ni gradske vlasti nisu posebno ulagale u prosvjetu polaznici su sami morali na neki način sudjelovati u opremanju i uzdržavanju škola nisu postojale ni određene nastavne i pedagoške metode, pa se svaki učitelj trudio kako bi najbolje znao. Školska je stega, kako kazuju vrela o tom vremenu, bila vrlo oštra. Poneki su učitelji zbog grubih postupaka prema učenicima dolazili i pred sud. Materijalni položaj učitelja nikad nije bio sjajan. Plaća koja je dolazila od gradske općine bila je mala i nedostatna. Da bi uopće mogli preživjeti, učitelji su uz nju dobivali i dio školarine koju su roditelji isplaćivali u novcu ili prirodninama. Purice, kokice i jaja bili su uobičajeni dodatak plaći. Ako bi se pružila mogućnost, djeci bogatijih građana davali bi pouku kod njihovih kuća i tako dopunjavali svoje skromne prihode. Nešto je bolja bila situacija kod nastavnika svećenika u Isusovačkoj gimnaziji i školi za žensku mladež koju su otvorile časne sestre Klarise u Opatičkoj 20. Za svjetovne učitelje prilike se nisu promijenile, nikad je u 18. stoljeću osnovna škola postala obvezna, a brigu o njoj preuzela država tek su se rijetki učitelji u prvim privatnim školama od sredine 19. stoljeća mogli podičiti nešto boljim životnim uvjetima. Svjetski dan učitelja prigoda je da se istakne važnost učiteljske profesije i samog obrazovanja, čiji su oni nositelji. Proglasio ga je UNESCO godine 1994. u spomen na isti datum 1966. godine, kada je potpisana preporuka o statusu učitelja Svim učiteljima pozdrave šalju Miroslav Šašić i Kristina Kirschonhaj